Na terenu je naš kolega Branimir Kozarov da nam kaže kakva je situacija u ovom momentu. Vukice, naša ekipa se uverila da je stanje u gradu pod kontrolom, kao i to da je grad prohodan, a sve to zahvaljujući maksimalnoj angažovanosti ljudstva koje uklanja sneg, kao i mehanizacije iz javnih komunalnih preduzeća. Uveden je drugi stepen mobilnosti, mostovi su tretirani tečnim rastvorom, a na saobraćajnice je posipana so. Najnovije informacije čućemo od šefa Zimske službe javnog komunalnog preduzeća Put, Dejana Etinskog. Od sinoć, od 22 časa, sa početkom padavina mešovito, znači bilo je ledene kiše, snijega, slavoga, sa izuzetno jakim vetrom i sa izuzetno niskim temperaturama, posebno tla. Trenutno je -7 stepeni, ali tlo je izuzetno hladno, više od -10. Nema nekih problema od saobraćajnih zastoja. Što se tiče samog grada, nigde nisam imao problema, pošto smo stalno s njima u kontaktu. Saobraćaj se odvija jako otežano, znači ima snega na putevima. Van grada su manji problemi, posebno prema Stepanoviću u Kovilju. Veći problemi su znači u gradu, samom gradu i van grada na sremskoj strani. Ali nigde nema, kažem, zastoja niti prekida saobraćaja. Pojačali smo nešto zbog ovog drugog prioriteta sa nekim građevinskim mašinama, tako da imamo 11 građevinskih mašina da pokušamo da uklonimo tu malo snijega iz tih sporednih ulica, pošto je sutra radni dan, a 21 ekipa trenutno solidno i intenzivno, znači bez prekida se stalno radi. To je ono što mi imamo i što je planu i programu predviđeno iz našeg preduzeća. Novi Sad je spremno dočekao snežne padavine, zahvaljujući pravovremenom i maksimalnom angažovanju ljudstva, mehanizacije i svih raspoloživih kapaciteta javnih komunalnih preduzeća. S obzirom na to da se padavine očekuju i narednih dana, nadležni apeluju na sve sugrađane da redovno čiste ispred svojih objekata. Štab Zimske službe Puta je u dogovoru sa nadležnima u Zavodu za izgradnju grada juče uveo drugi stepen mobilnosti. Kako je sinoć oko 8 sati sneg počeo da provejava, a spoljna temperatura bila oko -5, na glavne novosadske saobraćajnice izašlo 21 vozilo, intervenišući po maršrutama plana Zimske službe. Ukoliko vremenske prilike budu takve da se počinje stvarati veći snežni pokrivač, angažovat će se i veći broj radnih mašina, odnosno preći se u treći stepen mobilnosti. Ekipe javnog komunalnog preduzeća Gradsko zelenilo su angažovani, rade jutros od 5 sati na soljenju trotoara sa 7 ekipa, 11 vozila i angažovanjem 98 radnika. Mostovi su tretirani tokom cele noći tečnim rastvorom, a saobraćajnice putnom solju. Intervenisale su i ekipe čistoće sa 117 radnika. Čišćene su površine na autobuskim stajalištima i keju. Jutros oko 5 očišćene su površine na pešačkim prelazima, a ekipe parking servisa će nakon prestanka padavina početi sa čišćenjem parkinga. Kako se padavine očekuju i narednih dana, nadležni apeluju na sve sugrađane da redovnim čišćenjem prostora ispred svojih stambenih zgrada i poslovnih objekata doprinesu većoj bezbednosti. Pa ne samo što im je to i obaveza, nego bi bilo i lepo da se ponašaju kao pravi domaćini, da uklone sneg i u slučaju poledice stvaranje leda i led ispred svojih kuća, staza, kako ispred zgrada, tako i ispred individualnih domaćinstava. Da li će inspekcije to da proveravaju? Više će im pomagati u tome da ih odobrovolja da to urade, nego što će ih opominjati i kažnjavati. Javno gradsko saobraćajno preduzeće Novi Sad nije imalo zastoja na autobuskim linijama i za sada nije bilo primedbi na rad Zimske službe.